Ako redovito pratite Doru, hrvatski izbor za pjesmu Eurovizije, tada znate da su ondje često nastupali najpoznatiji hrvatski izvođači. Mnoge od pjesama s Dore i danas se rado slušaju. Mi ćemo pak u ovome videu pokušati oživjeti nešto sasvim drugo. Prisjetit ćemo se 25 instant i trash hitova bez kojih Dora pa ni Eurovizija zasigurno ne bi bili to što jesu. Kič i trash svakako su dio užitka. Neke od ovih pjesama bile su smiješne i u vrijeme objavljivanja, no neke smo svojedobno prilično voljeli. Vjerujem da će vam mnogi od stihova koji slijede izmamiti osmijeh na lice. Zato krenimo zajedno u odbrojavanje 25 neodoljivo zabavnih nastupa s Dore. Za zagrijavanje, na 25. mjestu poslušajmo grupu Teens. Da nije bilo žirija, odnosno da se pitalo isključivo publiku, njihova bi pjesma te 2000. godine otišla na Eurosong umjesto Gorana Karana. Naime, upravo su Teensi dobili 12 bodova od gledatelja putem telefonskog glasanja. Na 24. mjestu također je pjesma iz iste godine. Prilika je to da se prisjetite kakvi su plesni koraci tada bili u modi. Na 23. mjestu poslušajte stihove koji kao da su nadahnuti knjigom 50 nijansi sive. Iako su izvedeni na Dori punih 15 godina prije izdavanja te knjige. Na sljedeća dva mjesta poslušajmo malo tipično hrvatskog melosa. Kao što vidite, 90-ih se i mucalo okušao na Dori, i to čak dva puta. Kada čujem love me tonight, ne bih htjela biti gruba, leave me alone. Blok od sljedećih 6 pjesama također će nas vratiti u 90. Prve dvije potječu s prvog hrvatskog izbora za pjesmu Eurovizije. Inače, ako vam se ovaj glas čini poznat, to je Davor Borno, koji je 90. godine bio pjevač poznatog zagrebačkog ITD benda. Noćas će se samo tijela, samo tijela voljeti. Na 17. mjestu je Branimir Mihaljević, danas uspješan skladatelj i producent, a tada, kao što vidite, i pjevač u usponu. Ja neću vječno ostati,
kažem daj, daj, samo malo mi daj. Četrnaesto mjesto sadrži možda najveću pouku ove top liste. Pouka glasi: ako već odlučite pjevati na engleskom, onda se pobrinite da vam stihove napiše netko tko zna gramatiku. Dejina pjesma, naime, svima je upala u uho zbog krupne gramatičke pogreške u nazivu. To bi otprilike bilo kao da na hrvatskom kažete ja želim da letjeti. Zato, djeco, učite engleski. Nikad ne znate hoće li vam zatrebati za Doru. Sljedeće četiri pjesme u nizu ovdje su također zbog smiješnih živopisnih stihova, iako su svi odreda na hrvatskom jeziku. Sjećate li se pak tko su Tina i Nikša? Ranih 2000-ih zajedno su nastupali u duetu, pa tako i na Dori. Sada nam slijede vjerojatno najsmiješniji stihovi na ovoj listi. Ako imate 3 ili 4 godine, možda će vam biti fora, u suprotnom ćete razumjeti kako to da je ostala na 0 bodova. Prvog dana malo smo se gledali, drugog dana malo smo prošetali, trećeg dana kad smo se poljubili, glavu smo izgubili. Pjesme koje sada slijede imaju jednu zajedničku osobinu. Navele su nas da se upitamo što je ovo? Pogledajmo niz od sljedećih 6 nezaboravnih nastupa. Na 8. mjestu je Luka Nižetić u svom prvom prilično hiperaktivnom nastupu na Dori. Kao robot ljubiš me, hladno bez emocije, lijepa si to vide si, ali nema ništa u tebi. Na 7. mjestu pogledajmo što se događa kad se na Doru prijavi punk band. Više nemam ruke svoje, više nemam pazuha ja, više nemam torzo svoj, nemam
više oblaka. Na petom mjestu je Jelena Rozga. Njena pjesma iz 2007. ne razlikuje se mnogo od ostatka Jeleninog repertoara. Probavili smo nekako i nastup s likovima iz bajke, međutim kad se na sceni pojavio Zlatko Pejaković, odjeven kao Gandalf, tad smo zaista ostali bez teksta. Vrijeme je da našu Guilty Pleasure listu polako privedemo kraju. Pogledajmo tko je ostao na prva tri mjesta. Počet ćemo sa dance atrakcijom iz Istre, grupom Karma. Na drugom mjestu nalazi se pjesma koju su prema najavi trebali otpjevati Boris Novković i grupa Magazin. Promjena pjevačice dogodila se doslovno u posljednji tren, a kao rezultat ova je pjesma završila sa samo jednim osvojenim bodom. Stihovi se naravno čine prilično banalni, no sjetimo se da je 94. Hrvatska još uvijek bila u ratu, tako da je Europa predstavljala mitsko mjesto kojem smo težili. Na prvom mjestu naše liste također je pjesma iz 94. godine. Ova priča uči nas što se dogodi kad se bratsko suparništvo preseli na Doru. Te je godine naime pobjedio Toni Cetinski. A drugo mjesto osvojio je njegov brat Mateo. Mateo je poslije napustio pjevačku karijeru, preselio u Italiju i počeo se baviti dizajnom namještaja. Mi se samo možemo pitati što bi se dogodilo da je on te godine pobjedio na natjecanju umjesto svog starijeg brata. Na samom kraju želio bih doznati vaše komentare. Koja vas je pjesma najviše nasmijala? Koju pak nikako ne možete izbaciti iz glave. Napišite vaše reakcije u komentare ispod videa. Hvala vam na gledanju i pozdrav do nekog sljedećeg videa. Arrivederci mio amore.